Dobar dan, dragi učenici. Pred nama je sat iz hrvatskog jezika za treći razred srednje škole. Tema ovoga sata je roman Posljednji Stipančić i Vjenceslava Novaka. Ja sam Lana Malvarec. Eto, pa krenimo. Nakon ovoga sata moći ćete smjestiti roman u književno-povijesno razdoblje, navesti sličnosti i razlike u odnosu na epohu realizma, navesti i objasniti dva tematska kruga u romanu, analizirati roman u odnosu na osnovne književno-teorijske pojmove. Prvo nekoliko riječi o Vjenceslavu Novaku. Rodio se u Senju, a taj grad i mjesto radnje brojnih njegovih djela. Nazivali su ga hrvatskim Balzakom i pravim realistom, no neki su mu kritičari predbacivali suhoparnost. Što se tiče stvaralaštva, osim već spomenute regionalnosti, tu nailazimo na širok raspon motiva, ekonomsko propadanje Senja te, zapravo s time povezani, socijalno-etički problemi koji su prikazani kroz sudbine pojedinaca. U njegovim dijelima dominira društvena tematika. Navešću nekoliko karakterističnih primjera. Često je zaokupljen gradskom tematikom, točnije likovima intelektualaca, poluintelektualaca, đaka i studenata. Zatim opisuje nesnalaženje u novoj sredini, kao što je to slučaj u romanu Tito Dorčić, kada glavni lik, naslovni lik Tito, odlazi iz svog rodnog primorskog mjesta u veliki grad na školovanje. Zatim odnos malograđanske sredine prema umjetniku u romanu Dva svijeta. Novele U glib iz velegradskog podzemlja donose nam temu siromaštva i probleme gradskog radništva. Prikazuje svu tragiku bijede i nemaštine, nemoć, rezignaciju, te mu svi junaci tragično završavaju. Posljednji Stipančići njegov su najznačajniji roman. Roman je objavljen 1899. godine, što znači da je nastao u doba moderne. No kritičari su ga često proglašavali našim najrealističkijim romanom. Kombinacija je društvenog romana, obiteljskog romana, oblikovanjem likova blizak je psihološkom realizmu, a nekim pripovijačkim postupcima približava se modernizmu. Na početku analize reći ćemo nešto o kompoziciji romana. Kompozicija romana je uokvirena i prstenasta. Roman se sastoji od 16 poglavlja. Prvo i drugo poglavlje donose sadašnjost. Pripovijedanje počinje in ultima res, od posljednjih stvari. Dakle, radi se o pripovijačkom postupku koji je suprotan in medias res, u središte stvari. Središnja poglavlja donose prikaz prošlosti, da bismo se u posljednja dva poglavlja opet vratili u sadašnjost. Književni postupci koji su oblikovali ovaj roman su raznoliki. Navešćemo nekoliko njih. Prvi je svakako fabuliranje. S obzirom da se radi o romanu realizma, neophodno je da taj roman ima nekakvu čvrstu, jasnu fabulu, priču. Imamo digresije, koje se ponajviše tiču opisa interijera i eksterijera, te prikaza razmišljanja pojedinih likova. Zatim epizode koje su prvenstveno posvećene opisivanju društveno-političkih zbivanja u Senju. Osobito važan dio romana su pisma, Jurjeva pisma, iz kojih saznajemo cijeli niz dragocenih informacija, koji su najbolji uvid u prikaz odnosa u obitelji Stipančić. Dobivamo jedan složen profil Ante Stipančića, ali pratimo moralnu degradaciju i konačni slom Jurija Stipančića i njegovo otuđenje. Također, ključni dijelovi romana posjeduju dramsku strukturu. To su situacije u romanu kao što su krštenje, Jurjevo krštenje, Lucijin sukob s ocem, Stipančićev posjet Marku, psihički i fizički slom Ante Stipančića, Jurjev posjet kući, Lucijina ljubavna drama. Pripovjedač je sveznajući, objektivan, no ipak pokazuje razumijevanje za pojedine likove ili pojedine postupke likova, te daje prikaz unutrašnjeg psihološkog stanja likova, što je odlika koja ga približava modernizmu. U romanu pronalazimo dva tematska kruga.
Jedan je prikaz i analiza patrijarhalne obitelji. Vjenceslav Novak prvi je književnik koji kritički secira tu instituciju. Te drugi tematski krug je prikaz društvene i političke situacije u Senju u prva tri desetljeća 19. stoljeća. Prikaz i analiza patrijarhalne obitelji vidljivi su kroz dva književna postupka u romanu. Prvi je psihološki i socijalno uvjerljivo oslikavanje pojedinih članova obitelji Stipančić. A drugi je pripovijački postupak kojim kontrastira bijedu sadašnjosti u prvim i posljednjim poglavljima romana te slavu prošlosti u ostalim poglavljima, čime se oslikava uspon i pad patricijske obitelji u doba jačanja građanstva, te nepovoljan položaj žene u društvu i obitelji onoga vremena. Ante Stipančić glava je obitelji Stipančić, pater familias, koji je presudno utjecao na sudbine svih članova svoje obitelji. U romanu ga pratimo u privatnom, obiteljskom životu i u javnom, društvenom i političkom životu. Ono što je ključno za njegovo djelovanje u obiteljskom životu su njegovi čvrsti stavovi o odgoju djece. Točnije, njegov stav o različitoj ulozi muškaraca i žena u obitelji i društvu. Tako je sav imetak dao za obrazovanje sina Jurija, a kćerki Luciji nije pružio baš ništa. Što se tiče društvenog i političkog djelovanja, tu pratimo zapravo cijeli niz njegovih zabluda i pogrešnih političkih odluka, odluka koje zapravo u konačnici dovode i do njegove moralne degradacije. Naravno, nakon političkih zabluda, krivih poteza, krivih odluka i moralne degradacije dolazi do konačnog političkog, financijskog sloma i to zapravo pridonosi ukupnoj tragičnosti ovoga lika. Dakle, taj nam je lik osrtan iz različitih perspektiva, a možda najbolji uvid u njegovu psihologiju dobivamo iz pisama sina Jurija koje je upućivao svom prijatelju Mukiju. Sin Juraj Stipančić prikazan je kao tipični lik, kao žrtva pogrešnog odgoja i lošeg utjecaja okoline. Nekoć talentirani perspektivan dječak postaje tragična žrtva zabluda vlastitog oca, te se pretvara u karijerista, egoista, emocionalnog kretena. Dugi niz godina odsudstva iz rodne kuće, iz domovine, dovodi do rastakanja njegova identiteta, obiteljskog, društvenog i nacionalnog, no ne uspjeva ostvariti nikakav novi identitet. On se u gradskoj sredini, daleko od kuće, dehumanizira, te zapravo završava kao osoba koja se odriče vlastitog podrijetla i obitelji, što je vidljivo u njegovu odricanju od obiteljskog imena, te time što ne čini ništa da spasi majku i sestru nakon smrti oca. Antina supruga Valpurga žrtva je patrijarhalne sredine. No ona je odgojena tako da je ne preispituje. Ona je prihvaća. Te kako pripovijač kaže, ona je zapravo bila slobodna rokinja. Osuđena je na prostor doma, privatne sfere. Ostvarila se u potpunosti u majčinstvu. Te nema pristup javnim poslovima. No to ona ni ne želi. S druge strane, ona je simbol tradicije, čuvarica ognjišta. Dakle, ona je posljednja živa pripadnica obitelji Stipančić. I s njezinom smrću zapravo nestaje cijeli jedan svijet. Dakle, i stalež, patricijski stalež, ali i sama obitelj Stipančić. Lucija Stipančić najzanimljivije i najsloženiji lik ovoga romana. A ujedno vjerojatno se radi o psihološki najprodubljenijem ženskom liku hrvatskog realizma. Ona je zapravo najveća žrtva Antina patrijarhalnog odgoja. Zbog Jurija sve joj je bilo uskraćeno. Obrazovanje, izlazak iz kuće, prijateljstvo, brak, pa čak i čitanje knjiga. I zapravo zatim ona najviše žali. Zašto?
Zato što je čitanje knjiga omogućava da barem kroz knjige u mašti proživi život koji je bio uskraćen. Ona jedina pruža kakav takav otpor Anti, no ipak taj njezin otpor ne polučuje nikakve rezultate. Njezin manevarski prostor je previše sužen. Okružena je lažima, očevom veličinom, Alfredom, kasnije čak i majčinim lažima kako bi je spasila. Na kraju, svjesna svega, teško bolesna, čak i priželjkuje vlastitu smrt. Ono što je osobito primjetljivo, to je da pripovjedač staje na njezinu stranu, suosjeća s njom. Druga velika tema ovoga romana je prikaz društvenih i političkih događanja u Senju u 20. godinama 19. stoljeća. Naravno, pritom je se tu kao ključna tema uspostavlja hrvatski narodni preporod te ilirizam i odjeci ilirizma u Senju. Naime, tada je zapravo Senj bio na neki način odvojen od zbivanja u Zagrebu. Senj je tada bio pod austrijskom vojnom upravom, te je stoga prodor ideja hrvatskog narodnog preporoda tamo bio teži nego možda u ovom sjevernom dijelu u području oko Zagreba. I tu dolazi zapravo do izražaja i drugi problem ovoga romana, a to je prikaz odnarođenosti. Dakle, i ljudi u Senju su odnarođeni, te je tu velika uloga svećenika Vukasovića u romanu koji zapravo ljude nastoji pridobiti uz ideje hrvatskog narodnog preporoda. Također, već spomenuti problem Jurija, dakle i njegovog odnarođivanja i mađarizacije. Također, u pozadini je vrlo jasno da imamo propast jednog društvenog sloja, patricijskog, kojem pripada i obitelj Stipančić, te s druge strane uspon građanskog sloja u Hrvatskoj, pa tako i u Senju. Zato je simptomatična jedna od posljednjih scena u romanu prikaz zapravo postolara Gašpara koji obavljajući svoj posao fučka pjesmu Još Hrvatska ni propala.